Dok Harry visi sa svoje metove, možemo vidjeti osigurače, odnosno nekakve šipke, koje drže Harrya za metu kako slučajno ne bi pao. Bok svima, ja sam Svenki, a vi ste dobrodošli na moj kanal. Harry Potter je film kojeg, vjerujem, svi obožavaju, a pogotovo prvi i drugi dio. No naravno, kao i u svakome filmu, tako i u Harry Potteru postoje razne greške koje su se dogodile na snimanjima. Vi vjerojatno te greške, kao ni ja, niste uopće skužili dok ste gledali filmove, ali sada ćete biti prosvjetljeni. Odmah na početku vam želim reći da vam ne želim pokvariti film niti bilo šta, ja neću obožavam Harrya, ali fora je ovako znati neke greške koje su se dogodile na snimanju, pa onda zapravo kad sljedeći put budete gledali, jer mislim svake godine gledamo iste filmove, možete gledati i reći ovdje se dogodila greška, ovdje se dogodila greška i tako možete ispast pametni pred drugima. Prije nego krenemo, ja ću sad izvaditi svoj čarobni štapić, ispričao sam vam još u ovim prošlim videima koje smo radili da ja znam tako neke čarolije i da se povremeno bavim čarolijama, pa ću izazvati jednu čaroliju na vas koja će vas natjerati da se pretplatite na moj kanal. Neće ništa bolje, evo samo trenutak. Svenkitus pred Platone! Eto gac, to je to. Sada kako netko od vas ne bi bio muggle cijelo ovo vrijeme, vrijeme je da saznamo sve te greške i da zapravo znate sve o Harry Potteru. A ako ne znate što je muggle, Hermione će vam reći. Someone who is muggle born, someone with non-magic parents. Tako je, muggle su osobe koje nisu čarobnjaci, odnosno osobe koje ne znaju čarati. Za početak, krećemo s drugim dijelom Harry Pottera i Odaja tajni. Na početku ovog filma, Harry i njegov prijatelj Ron trče kroz peron 9 i 3/4 kako bi stigli na vlak koji vozi za Hogwarts. No, prolaz se zatvorio i oni su se zabili u zid stupa. U tome trenutku, ako dobro gledamo, možemo vidjeti kako zapravo Harryjeva sova Hedviga je zapravo umjetna. Mislim, hvala Bogu da je tako, jer zamislite tu jadnu sovu, znači ta scena se mora snimati po nekoliko puta i da su se oni jedno, 5 ili 6 puta morali zabijati u taj zid, a jadna sova ni kriva ni dužna bi imala prometne nesreće, onak sigurno bi mislio sebi šta se događa, što ja to radim sa svojim životom i tako dalje, tako da normalno da je umjetna sova, samo što evo, to je vrlo kratak kadar filmu, tako da vrlo teško ga je uočiti. Također, u toj istoj sceni vidimo Ronov kofer da ima 3 crte na sebi, odnosno neka 3 pretinca, a nešto kasnije u istoj toj sceni vidimo da ima samo 2. U sceni gdje Harry, Ron i Hermione odlaze u posjet Hagridovom polubratu, odnosno divu, možemo vidjeti kako Hermione nema noge. Ovu grešku je moguće vidjeti doslovce samo u nekoliko sekundi. Također, teško ju je uočiti zbog svih efekata koji su ukomponirani u tu scenu. Sada samo da se vratim na ovo izgovaranje Hermione, ja sam imao prošle godine velikih poteškoća s tim imenom, pa evo, prisjetimo se. Što se tiče Hermione, ja imam ovdje doslovce riječnik, odnosno kako se šta čita. I sad piše tu Hermiona Granger, kaže čita se Hermiona Granger, Hermiona. Ali ja ne mogu to govoriti Hermiona. Ove godine također imam tih poteškoća, makar sam pročitao 4. knjigu Harry Pottera, znači ponovno trenutno gledam sve filmove, ali ja jednostavno s tim imenom nisam dobar, nekako nismo si klikli i ne znam zašto nisam mogli dati neko drugo ime, znači doslovce mogu se dati Ana ili ne znam, Svetlana, nešto tako, a ne Hermione, bože dragi, moram se pomiti jezik dok to kažem. No vratimo se opet na Odaju tajni. U trenutku kada profesor Snape i Lockhart podučavaju učenike obrani, odnosno kada rade magične duele, Harry čarolijom sruši Malfoya na pod. Točno u tome trenutku, u tome kratkome kadru, možemo vidjeti u kutu scene kamermana. Ovo je po meni fakat velika greška, znači šta se mora desiti da kamerman završi u kadru? U Darovima smrti se također pronašla mala greška, no mnogi je ne smatraju uopće greškom. Naime, u ovome po meni najmračnijem dijelu filma od svih Harry Potter nastavka, Hermione i Harry traže Horcruxe, dok ih progone Voldemortove pristaše. U jednoj sceni Harry i Hermione sjede na stijenama, kako bi došli do zaključka gdje se nalazi sljedeći Horcrux. U toj sceni prvo je knjiga koja se nalazi iza Hermione zatvorena, a u sljedećem kadru nekoliko sekundi kasnije je otvorena. Izgleda da je taj dan na setu puhao zaista veliki vjetar, pa se zato dogodila ova greška. A sada prije nego što nastavimo dalje, idemo vidjeti što je to Horcrux. Valjda i to dobro izgovaram. Horcrux je magični predmet koji se kreira upotrebom crne magije. Kreira ga čarobnjak ili vještica koji žele izbjeći smrt. Kako bi to postigli, oni moraju dio svoje duše sakriti u predmet, odnosno Horcrux.
koji onda obično sakriju na neko sigurno mjesto kako ga nitko ne bi uništio. Dok god Horcrux postoji, oni su zaštićeni od smrti, jer čak i ako su njihova tijela uništena, dio njihove duše ostaje neoštećen i vezan za ovaj svijet. Sada kada smo saznali ovu bitnu informaciju, idemo nastaviti dalje. U 4. dijelu filma Harry Potter i plameni pehar, Harry je izložen velikoj opasnosti, tako što je izabran za tromagijski turnir. Na tome turniru se bori sa zmajevima i ostalim čarobnim stvorenjima. Na kraju tih borbi, Harry ima 2 ogrebotine na licu, no u zadnjoj sceni gdje pozdravlja svoje prijatelja Rona i Hermione, ima samo 1 ogrebotinu. Izgleda da make-up tim je zaboravio dodati još jednu. Svima nama je jasno da glumci vrlo često na setu na sebi imaju skrivene bubice ili nekakve adaptere s baterijama, no te stvarčice se uvijek dobro sakriju, kako se ne bi vidjelo u scenama. No u 3. dijelu filma Zatočenik Azkabana ipak to nisu baš najbolje uspjeli sakriti. Naime, kada Harry i Hermione pokušavaju osloboditi kljunosova, vidi im se na leđima neka grba. Na sreću, to nije nikakav tumor ili nešto slično. Tu grbu čine adapter za baterije ili bubica. No vratimo se na prvi dio Harry Pottera i Kamen mudraca. U tome dijelu filma nije bilo složenih efekata, kao što ih imamo u novijim dijelovima. U prvom dijelu smo mogli vidjeti začarani strop, ali i svijeće koje lebde u zraku, ili bolje rečeno koje vise na koncima. U jednom kadru upravo vidimo te konce iza profesorice McGonagall. Prvi dio Harry Pottera je snimljen 1997. godine, znači godinu dana nakon što sam se ja rodio. Ok, vrlo bitna informacija. Za to vrijeme meni ovaj film ima odlične efekte, sve tako lijepo napravljeno, sve tako lijepo izgleda. Zanimljivo mi je kod tog prvog dijela što, na primjer, sve onako, malo su se koristili efekti, a više su se koristile prave stvari, kao na primjer evo hrana na tim stolovima, znači to znamo isto iz ovog videa, to sam već rekao u ovom videu, ali da, ta hrana je bila prava, što je bilo super jer su vjerojatno mogli jesti dok su bili na pauzi i tako dalje, ali nakon nekoliko sati pod tim reflektorima koji jako griju stvorila se velika vrućina i ta hrana se usmrdila. Sad vi možete zamisliti koliko je to sve smrdilo, tamo je vjerojatno bilo i zelja i graha i pilića i pure i šta ja znam šta sve nije bilo, to kad se usaftalo, bože moj. U prvom dijelu filma, kada razredni klobuk dodjeljuje učenicima prve godine Hogwartsa učenički dom, Harry na prvu sjedi pored Rona nasuprot Hermione, a nekoliko sekundi kasnije u sljedećem kadru sjedi pored Hermione i nasuprot Ronu. U Darovima smrti part 1 ponovno se vraća kućni vilenjak Dobby, kojeg naprosto svi obožavaju. Dobby i još jedan kućni vilenjak prvo ulaze u jednu prostoriju gdje se na stolu nalazi neki obični predmeti, no u sljedećem kadru tih predmeta više nema, već se na stolu nalaze crni lonac, drveni čekić i visoka staklena čaša, što je potpuno drugačije od prijašnje scene. U Princu miješane krvi Harry se u jednoj sceni nalazi kod Weasleyevih, koji su ga uvijek s dobrodošlicom dočekali i davali mu puno ljubavi. U sceni gdje Harry sjedi u jednoj sofi, prvo se bočno od njega nalazi deka ili nekakav ručnik, a nekoliko trenutaka kasnije ta ista deka se nalazi iza njega. Ok, ne znam za vas, a meni je malo mi je premračno, tako da, mislim, pošto znamo večerove, kao što sam već rekao, sada ćemo upaliti svjetlo. Lumos! To je bilo to. A kad smo već kod čarovija, Svenkitus pred Platone! Hvala. U prvom dijelu filma, kada se igra metoboj, također možemo uočiti jednu veliku grešku. Dok Harry visi sa svoje metle, možemo vidjeti kako se on čvrsto drži za metlu, no također možemo vidjeti osigurače, odnosno nekakve šipke, koje drže Harrya za metu, kako slučajno ne bi pao. Zapravo najviše grešaka u Harry Potteru ima upravo kod takvih nekih stvari, što se neke stvari nestaju, se pojavljuju na drugim mjestima u jednoj sceni i tako dalje, što je normalno, jer na primjer oni jednu scenu znaju snimati po nekoliko sati, vjerujem po cijeli dan, i sad zamislite kroz tu scenu koliko ljudi prolazi, ne znam, može doći čistačica neka i pomjeriti neki ručnik. Evo, bubam na primjer, ili ne znam. Od sada pa nadalje, ako budete gledali Harrya Pottera, obavezno gledajte u filmu da li ćete vidjeti sve ove greške koje smo ovdje sada pokazali. Naravno, ako želite part 2 ovog videa, odnosno još videa o Harry Potteru, pišite mi to dolje u komentare. Vidimo se uskoro. Ljudi, bok!